Park Petra Krešimira IV. U blizini dvojnih vrata u Puli sinoć se pretvorio u novi dom Montelibrića. Time je označen novi početak popularnog dječjeg festivala knjige, nastalog na sajmu knjiga u Istri 2008. godine. Librić se ove godine spustio s brda, a uz novu lokaciju dolazi i novi programski koncept u kojem uz književnike i ilustratore značajnu ulogu imaju i glazbenici i performeri. Librić je ove godine kako literaran, tako i glazben te kazališno-sceničan. Potvrdilo je to sinoćnje otvorenje programa u kojem su sudjelovale Sedina Cerovac, koja utjelovljuje Unu Libar, novu protagonistkinju ove manifestacije, zatim svima dobro poznata Baka Librić, odnosno Gordana Trajković, te mlade i talentirane snage Luna Gotal i Zora Cvijanović. Pored njih nastupio je sasvim novi Librić bend u čijem su sastavu Marino Morozin, Matija Dadić, Almin Karaman i Erik Vojak. Djeca svakodnevno susreću umjetnost i naravno ovakvi programi im čine tu umjetnost i kulturu dostupnima, a naročito evo književnost na ovome sajmu. Znamo koliko je umjetnost i kultura važni, koliko su važni za djecu i koliko je važno da ih preko njih učimo, a učimo ih nekim novim svjetovima koji nam eto u ovim prilikama u kojima danas jesmo jesu jako važni. 13. Montelibrić otvorio je gradonačelnik Pule Boris Miletić. Ima puno gradova. Ima čak i puno gradova na moru. Ima gradova koji čak imaju i rimski amfiteatar, i spomenike, i kulturu, ali nema niti jedan grad koji ima Montelibrić. To ima samo grad Pula. I zato volimo svoj grad, zato volimo kreativne organizatori koji su se toga dosjetili. I zato mi je drago što možemo pružiti upravo našoj djeci nešto posebno, u ovim vremenima možda još posebnije i još potrebnije, a to je upravo mjesto za druženje. Obnašatelj dužnosti istarskog župana Fabrizio Radin okupljenima je poručio. Knjige, priče, događaji i performansi osmišljeni su za dječju radost. Mogu se pročitati i slušati i gledati i na otvorenom, na svježem zraku, na zelenoj površini gradskih parkova, koji time postaju ono što su oduvijek bili ili bi trebali biti, mjesta okupljanja, socijalizacije i urbane kulture. Direktorica Montelibrića Slavica Čurković na otvorenju je istaknula kako ovogodišnji Librić predstavlja novi kreativni zamah za organizatore. Pripremili smo ovaj novi, drugačiji i kako je naš župan rekao, možda bolji, možda će to biti jedan novi put, novi kreativni iskorak naše udruge i našeg Librića. U svakom slučaju, htjela bih reći da cijela naša ekipa, cijeli tim, svi koji smo sudjelovali u stvaranju ovog drugog pokušaja Montelibrića u jednom rekordno brzom vremenu, osjetili smo možda entuzijazam, osjetili smo možda neki novi zanos, nešto što nas je nosilo, nećete vjerovati, samo 3 tjedna. Kad se popneš kori gridan tropo belo, na vrhu on cima mašte, deko kraju sije čelo. Poran tuti, deko nije ona to brdo kad se ori, delimo se knjige i mi o te ljubavi sve soli. Za ovogodišnju himnu Montelibrića tekst je napisala Sedina Cerovac, a autor glazbe je Marino Morozin.